Evo danas obilježavamo 9. rođendan Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela i prekršaja 116006 linije. Linija je u zadnjih 9 godina ostvarila značajne rezultate, preko 13.000 poziva na besplatnoj anonimnoj liniji, preko 40.000 volonterskih sati. Danas na naš rođendan želimo skrenuti pozornost cijele javnosti da je linija postoji, da je linija dostupna i pozivamo zapravo sve žrtve, svjedoke i članove obitelji koji imaju određena pitanja, pravna, praktična ili žele kontakt neke organizacije ili institucije da nas pozovu. Što to znači? Ako ste doživjeli neko kazneno djelo, niste sigurni kome to možete prijaviti, na koji način, ne znate koja su vaša prava, kome se možete obratiti i doći osobno, želite kontakt osobe od povjerenja, želite da vas neko prati na sud, nazovite nas na 116006 liniju, radimo svaki dan 24 sata dnevno, sve dane u godini.